Međutim, jednakost koju tako često spominjemo i u koju vjerujemo ne znači da svi nosimo ista odijela, da svi vozimo iste automobile. Svatko ima svoje osobne vrijednosti, svoje stavove, svoje želje, očekivanja, svoju budućnost. I svatko mora imati pravo da te želje ostvari, mora imati pravo da traži sreću u ovom društvu, ako hoćete na isti onaj način koji su definirali oci američke demokracije prije 250 godina. Pravo potrage za srećom. I to je socijaldemokracija. I mi smo individualci. I zato izabrao sam socijaldemokraciju i vjerujem u modernu socijaldemokraciju koja vrednuje i potiče aspiracijsku kulturu, kulturu težnje, ambicije, na nekim novim temeljima. Aspiracije da svaka nova generacija nauči više, da bude bogatija, da živi kvalitetnije od one prethodne generacije. Jer taj uspjeh pokreće svijet i pokreće hrvatsko društvo. Zavist ne pokreće ništa i zloduh zavisti je isključivo zaustavljao procese, zloduh zavisti je srušio carstva. Međutim, uspjeh, aspiracija, ljudske težnje i ambicije, one pokreću svijet za probitkom svoje obitelji, svojih unuka, svoje djece, na koncu konca i sebe samoga. I te težnje su pokretale generacije naših ljudi, nažalost prečesto, a djelomično i danas, pokreću ih na duga putovanja preko oceana s kojih povrataka nema. I to treba promijeniti. Ali ono temeljno čovjekovo pravo da radi za sebe, da zarađuje, da troši ono što zaradi, da bude vlasnik, da nešto ima i da mu država bude sluga, a ne gospodar. I to je hrvatska tradicija. I ona je temelj slobodnog društva. I na toj slobodi počivaju mnoge druge slobode u koje se zaklinjemo. I svatko mora imati uvjete u kojima će se razvijati najbolje, u kojima će iz sebe izvući ono najbolje da bi na kraju krajeva bio na usluzi i od koristi i zajednici i društvu i državi u kojoj živi. I da zaključim, taj duh težnje na koji se možda gledalo sa nekakvom rezervom, podozrenjem, možda iz kulturnih razloga, to je također hrvatska tradicija, tradicija ovog društva, neovisno o vjeri, porijeklu, o etničkom prostoru u kojem je netko živio, i taj duh je tjerao generacije naprijed. I taj duh želim da potičemo. Mi težimo i slobodnom gospodarstvu i slobodnom tržištu, ne samo zato što ono jamči naše slobode, nego je najbolji način za rast bogatstva i za napredak. I tek iz te baze, tek iz te osnove mi možemo raditi ono što želimo, što je u srži našeg političkog djelovanja i naše misije, a to je bolje, pravednije i otvorenije društvo. Ali težimo tržišnom gospodarstvu kakvom? O tome je Ljubo govorio. Puno spominjemo globalizaciju. Mi težimo tržišnom gospodarstvu sa visokom zaposlenošću i sa kvalitetnim radnim mjestima. Ja pamtim zagrebačka predgrađa iz svog ranog djetinjstva u kojima su ljudi ustajali neispavani u 4 i 5 ujutro, odlazili na posao, radili, istina Bog, vraćali se kući i bili više sa familijom, bili više sa djecom, ali živjeli su teško i ta radna mjesta nisu kvalitetna. Naporna su, ubijaju. Mi želimo dakle kvalitetnija, bolja radna mjesta, ali ne želimo i nećemo dopustiti tržišno društvo. Razlika između tržišnog gospodarstva za koje se zalažemo i tržišnog društva koje nam se kroz procese globalizacije, a globalizacije se ne bojimo i s njom ćemo se suočiti, ta razlika je golema. Globalizacija na način na koji je neki pokušavaju progurati znači i stres i nesigurnost i odsustvo nekakve temeljne društvene kohezije, solidarnosti, sve su to stvari koje ne želimo. I zadnjih nekoliko godina, a meni je 40, u 41. sam, srećem po Europi u svojim međunarodnim kontaktima kolege, prijatelje, drugove, jer i oni se tako ostavljavaju, toga se ne trebamo stidjeti, jel tako? Dakle, drugovi i drugarice, europski socijaldemokrati. I kad slušate te ljude, spominju pravdu, jednakost, slobodu, solidarnost, pravdu, kao da smo u 40. i u 50. godinama prošloga stoljeća. Zato očito postoji razlog i mi te vrijednosti moramo također u Hrvatskoj vratiti u centar hrvatskog društva. I to je naša tradicija. Jer izvorna formula
francuske revolucije koju smo svi učili u školama, koja se valjda uči i danas, ne znam jesu li to pjesmice koje su ukinute, jednakost, bratstvo, sloboda, fraternité, kako to lijepo zvuči na francuskom, je u stvari moralni sadržaj te solidarnosti. Dakle, potreba i poriv da se pomogne onome i ljudima koji pripadaju zajedno. I živimo u zajedničkoj obitelji, u zajedničkoj kući, u zajedničkoj državi i tako se moramo i ponašati. Milanka je puno govorila o obitelji. Mi težimo društvu kohezije, ne monolitnosti, ne dogme. Mi težimo društvu zajedništva, a ne slijepe pokornosti. Mi nismo sljedba, mi smo moderna politička stranka. I svima nam je jasno da jakog i sigurnog društva nema ako se zanemari ono što je njegov temelj, a to je obitelj, familija. Mi nemamo naravno za razliku od nekih drugih propisivati ljudima kako da žive, propovijedati im, zadirati u njihovu intimu, u njihovu privatnost, to svatko zna najbolje za sebe. Držimo se nekih osnovnih pravila i živimo u zajednici. A gdje se ta pravila uče? Ja sam ih sa svim nedostacima i propustima naučio u obitelji, kao i svatko od vas. Svejedno u kakvoj obitelji. Svejedno koje je vjere, potpuno je nebitno koje je vjere i etničkog porijekla. Svejedno je li to samohrana obitelj ili to velika obitelj sa jednim djetetom, sa 5 djece, gradska, seoska, to je obitelj. I tamo prihvaćamo granice dopuštenog i dopustivog ponašanja, učimo da nismo sami, da postoje ljudi oko nas, da se s tim ljudima moramo družiti, da ih moramo uvažavati i to naravno kasnije prenosimo na širi krug, na zajednicu i na društvo u kojem živimo. I upravo je ta obitelj najveća brana zajednice od pošasti s kojima je Hrvatska danas suočena, kao što su kriminal, kojima podlegne mnogo mladih, kao što su narkotici, narkomanija, prostitucija. Ali jako društvo je, kao i jaka obitelj, utemeljeno i na obavezama, na dužnostima. I to se često zaboravlja. Na dužnostima da se ukaže poštovanje, da se bude snošljiv, da se bude uzajaman. O zdravstvu je govorio Rajko. Bolest nije roba, ali naravno zdravlje također. Ni njega ne možete doći u dućan i kupiti. Prije nekoliko mjeseci sreo sam, i stalno mi se vrti taj film, jednu dobru prijateljicu koju nisam vidio valjda 25 godina.